Pozdrav svima, kratki, kratki video na temu vatrenih tokena, što se to upravo dogodilo prije nekih sat vremena, što je to što želim podijeliti sa vama i zašto želim da znate koje su novosti. Čisto ćemo prvo baciti oko, samo da znate, trenutno je cijena 0. 8.03.9 tu negdje stabilno stoji već dugo, dugo vremena što nam signalizira da su vjerojatno ko, ko je mislio prodati je prodao. Ovo su sve vjerojatno novi ulazi, ljudi koji su kupovali po ovim ovdje razinama koji vjeruju da će ići gore, koji ne žele doslovno sada prodavati. Međutim, ono što vam želim pokazati je sljedeći podatak na Twitteru, vatreni službena objava ovdje. Danas najveća do sada burn kampanja, nevjerojatno. Pogledajte ovo. Ako Hrvatska prođe, ako Hrvatska pobjedi danas, ako prođe dalje, 50.000 tokena će se spaliti. 20.000 ako Gvardiol zabije gol, 10.000 ako Perišić zabije gol, 10 tisuća ako Modrić ne dobije karton, 5000 tisuća ako utakmica ode u, u, ekstra vrijeme i 5000 tisuća ako VAR bude aktiviran. Tako da, bit će danas lijepi burn, već vidim sva se može ovdje dogoditi, dosta tokena će se spaliti, spržiti čini mi se. Ono što, sam, ono što znamo ovdje kad smo na koji market kapu, kad upišemo ovdje uh, vatreni, token vatreni, uh, market cap još nije ovdje Ovdje ulistan, ono što je jako zanimljivo kad kliknemo ovdje na kontrakt, onda ovdje možemo, možemo vidjeti kad pogledamo uh, holderi, evo ga ovdje treća po redu adresa ima znači već 72.000 sprženih tokena, znači smanjuje mu se, smanjuje mu se supply. 000, 000 i 25.000 i danas smo u jednoj prilici da doživimo najveći burn do sada. Da li će to utjecati na cijenu? Da li ćemo doći do onog trenutka kad će mnogi shvatiti da je ovo projekt za koji niko živ još uvijek ne zna? I by the way, još uvijek traje moje darivanje vama. Može, evo, opet ćemo ponoviti. U sljedeći 24 sata, ako mi pronađete jedan jedini članak u bilo kojem mediju, jedan jedini medijski članak u kojem piše da je povijesni trenutak se dogodio da je token vatrani službena kriptovaluta hrvatske nogometne reprezentacije, da je ulistan na gate.io i da se s njim može trgovati. Ako mi nađete jedan jedini takav članak, kom ga prvi pošalje, šalje mu 50 dolara u vatreni tokenu. Kladim se da ga nećete naći. I to je ono što je pozitivno kod ovog projekta, što nitko živ za njega još ne zna i što svi uljevamo jednu nadu da kad svi živi za njega saznaju, jednog dana hoće, da će krenuti cijena gore, da će krenuti trpanje navijača na ovaj projekt. Još uvijek su ljudi M ne znaju, M ne informirani, Treća stvar, needucirani. Jako teško je danas objasniti nekome ko zna neke osnove o kriptu, one neke početničke stvari, da on mora napraviti nalog na GTO, da treba tamo napraviti verifikaciju računa, kad sve to napravi, kako će sa karticom kupiti uh, USDT, jer ne može kupiti direktno vatrane, prvo mora kupiti USDT. Što je USDT? Uh, kako ga kupiti? Kojeg provajdera koristiti tamo? Ima tu puno koraka koje se treba poduzeti da bi se uopće kupio taj USDT ti, onda kako otići tradati, kako staviti nalog, kako, kako, kupiti vatrane tokene, kako ga možda skinuti na Trust Wallet. Puno je toga još, ljudima, ljudi nemaju informacije, ljudi ne znaju to je idealno za nas koji znamo te neke osnove, koji znamo kako ući na vrijeme, kako kupiti na vrijeme, kako čuvati, kako čekati pravi trenutak i tako dalje. Kad mijenjašnice kao što su kriptomat možda, kao što su, možda je Bitcoin store, kao što su bilo koje koji imaju jednostavno sučelje da bilo koji like, bilo koji like da može povezati karticu sa dva klika kupiti token i vatren, ova priča će biti još više prihvatljiva masama i ljudi će još više kupovati. Ali, vraćamo se na, na početak, nitko živ ne zna za ovaj projekt Nacionalni proizvod broj 1 u Hrvatskoj, Hrvatska nogometna reprezentacija, finalist prošlog svjetskog prvenstva, Mega Brand, jedan od najvećih svjetskih brendova, jednostavno nitko ne zna za ovo. Lošije reprezentacije, manje popularne reprezentacije imaju po 20-30 milijuna dolara market cap onog trenutka kad ljudi saznaju za projekt. I to čak ne moraju biti navijači. Ljudi su u krivu, to je moje mišljenje, ljudi su u krivu kad misle da će ovaj projekt kupovati samo navijači Hrvatske, da će portugalski token kupovati samo navijači Portugala, da će, nemam pojma, argentinski kupovati samo navijači Argentine. Ne. Postoji jedna velika masa ljudi u svijetu koji zarađuju novce, koji ulažu novac u fan tokene samo, koji prate fan tokene i veliki broj njih ne zna da postoji službeni fan token Hrvatske nogometne reprezentacije. Kad saznaju, kad vide koliki je market cap, da ga doslovno nema, kad vide koliki je supply, kad vide sve živo, ovi ljudi će reći, wow, idemo unutra. To je moje mišljenje. Vi napravite što želite, očekujemo burn danas, vidjet ćemo, navijamo da se dogodi što veći burn, ako se sve poklopi, može čak i do 100.000 tokena danas biti spržano. Navijamo za to. Vidimo se uskoro.